Naš gost je Božo Kovačević, diplomata i bivši ambasador Hrvatske u Moskvi, kojem želimo dobrodošlicu. Uh, gospodine Kovačević, Trump je tokom kampanje isticao kako će završiti rat u Ukrajini ako uh, pobjedi na izborima. Uh, da li vi očekujete da će se to uh, zaista i dogoditi? Kako bi izgledala uh, američka politika prema Ukrajini pod administracijom Kamale Hersa? pa ako bi Donald Trump pobjedio na izborima i ako bi proveo ono što što je najavio. To bi značilo da bi Sjedinje države primorale predsjednika Zelenskog na pregovore u krajnje nepovoljnim uvjetima za Ukrajinu i to zapravo znači da bi se Ukrajina morala odreći dijela svog teritorija, barem privremeno, jer zapravo ono što je Trump objavio, to je neka vrsta primirja, a ne konačno rješenje. I naravno da je osjećajući da bi e, se to moglo dogoditi u slučaju da Trump pobjedi, predsjednik Zelenski još prije nekoliko mjeseci počeo e, poduzimati korake koji su e, trebali e, na terenu odnose promijeniti u korist Ukrajine. Ključna u tome e, pogledu po bila je e, ofenziva na teritoriju Ruske federacije u kurskoj oblasti i diplomatska ofenziva pokušaj predsjednika Zelenskog da isposluje dostavu dalekometnog oružja kojim bi Ukrajina mogla gađati ciljeve u dubini ruskog teritorija ali ti ambiciozni ukrajinski planovi su naišli na zid nerazumijevanja jer i Sjedinjene države i Zapad općenito e, ipak se boje moguće upotrebe e, ruskog nuklearnog arsenala. Svi za sad govore da te prijetnje su isprazne i da nema znakova da Rusija doista namjerava e, koristiti nuklearno oružje, ali e, s druge strane, zbog toga što na zapadu nisu sigurni mogu li se obraniti baš od svih vrsta tih ruskih projektila oni ne žele poduzimati korake koje bi Rusija mogla smatrati takvom vrstom ugrožavanja svoje sigurnosti da bi posegnula za nuklearnim oružjem da pokušamo razjasniti nešto o čemu se dugo govori smatrate li da odgovara i zbog čega ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu povratak Trumpa u bijelu kuću. Da, premda je ruski predsjednik rekao suprotno da je predsjednik Trump nepredvidljiv, da je Biden predvidljiv, pa vjerojatno i Harris bi provodila dosadašnju Bidenovu politiku. Jasno je da Rusija navija za Trumpa, Ponajprije zbog toga što na međunarodnom planu Trump ima drugčiju agendu nego demokrati. Demokrati inzistiraju na provedbi liberalnog internacionalizma i oni način na koji će tretirati neku zemlju uvjetuju i stanjem demokracije i ljudskih prava e, u toj zemlji. E, što se tiče Trumpa, on je u potpunosti nezainteresiran za to kako je unutrašnje političko uređenje neke zemlje i e, njegov pristup koji podrazumijeva stanoviti izolacionizam u američkoj vanjskoj e, politici e, odgovara e, ruskoj federaciji i nastojanjima predsjednika putina da, da se uspostavi multipolarni svijet, dakle svijet sa više centara moći u kojem će Rusija biti jedan od tih centara moći. A barem na osobnoj razini Trump iskazuje takav odnos prema Putinu koji bi se mogao protumačiti kao da Trump doista izlazi u susret ruskom lideru. A ako dođe na čelo Sjedinjenih američkih država, kakav bi mogao biti Trumpov odnos prema NATO-u i izdacima za taj savez, jer znamo što je bilo u njegovom prethodnom mandatu. Kakve je poruke, slao pa predsjednik trump je bio krajnje jasan a od svih očekuje da ispune zadaću koja je prethodno bila dogovorena a to je da se za obranu izdvaja najmanje dva posto bruto nacionalnog proizvoda i drugo da amerika neće poštivati točku pet povelje nato saveza ukoliko bude napadnuta ona država članica koja ne ispunjava te financijske obveze to je krajnje zabrinjavajuća poruka ali ta je poruka e, ostavila stanovite posljedice jer su manje više sve uz rijetke izuzetke sve članice e, znatno povećale svoja izdvajanja za obranu što naravno nije rezultat samo trumpovih prijetnji nego rezultat činjenice da je rusija e, izvela invaziju na ukrajinu i da prijeti e, drugim europskim državama koliko je sama Europa zavisna od SAD-a i da li bi moglo doći do redefinisanja odnosa između Evropske unije i Sjedinjenih američkih država u slučaju, evo recimo, Trumpove pobjede? Pa, Trumpova pobjeda bi e, značila za evropske lidere daljnji pritisak da doista nešto i učine u pogledu onog o čemu govore. Europa je rusku invaziju na Ukrajinu dočekala potpuno nespremno. Europa je glavna kolateralna žrtva te ukrajinske invazije, te ruske invazije na Ukrajinu. Europa plaća najveći trošak. Europa nije u stanju sama se obraniti i Europa je u energetskom pogledu postala u većoj mjeri ovisna o Sjedinim državama nego do sada. Dakle strateški cilj Sjedinjenih Američkih Država što se tiče Europe je ostvaren. Europa je u sigurnosnom i u ekonomskom pogledu ovisna o Sjedinjenim američkim državama. I predsjednik Trump će to jasno pokazivati ako pobjedi na izborima. Ali treba reći da je predsjednik Trump istupio iz dugogodišnjih pregovora o uspostavi slobodne trgovinske zone između Sjedinjenih američkih država i Europe. Taj sporazum je bio pri savom završetku. Ali predsjednik Biden nije obnovio te pregovore i taj sporazum, nego je nastavio manje više istu politiku prema Europi. Njegova retorika se znatno razlikuje od Trumpove, ali što što se tiče e, e, inzistiranja na primatu američkih interesa, to je ostalo kao u prvom Trumpovom mandatu. A kada govorimo o najvećem a, trgovinskom konkurentu, dakle, bez obzira na to ko pobjedi na ovim izborima, gdje je Kina a, na listi a, američkih prioriteta? Očekujete li a, intenziviranje trgovinskog i vojnog takmičenja? Pa Kina je nedvojbeno e, iz američke perspektive prvi e, izazivač. Američki kongres je donio nekoliko zakona e, koji su izrečito usmjereni protiv Kine. U nekima od tih zakona Kina se spominje e, više od 1300 puta. Dakle, nedvojbeno za Ameriku Kina je glavna prijetnja i to kako za Bidenovu Ameriku, tako i za Trumpu u Ameriku, a ako pobjedi e, Kamala Harris, e, to će tako biti i za nju. I opet je jedna razlika uh, između uh, Trumpa i uh, moguće demokratske administracije, a to je uh, da je kod Trumpa u potpunosti uh, odsutan interes za pitanja uh, ljudskih prava i demokratskih uh, normi. Uh, njega zanima jedino uh, iznos uh, vanjsko-trgovinske razmjene, odnosno zanima ga to da li je Amerika u toj razmjeni u plusu ili u minusu. Dok je Bidenova administracija dosad, iako pobjedi Kamala Harris, to će vjerojatno i od sad ona raditi, inzistirala i na stanju ljudskih prava u Kini kao na razlogu za uvođenje ekonomskih sankcija protiv Kine i naravno Tajvan je u, iz američke perspektive ključna točka. Sigurnost Tajvana je za Ameriku gotovo istoznačna sigurnosti Amerike. Ja mislim, to je tako iz perspektive Bidenove. Meni se čini da bi Trump naglasak stavio na to da američki izvoz u Kinu bude veći od kineskog izvoza u Ameriku. Odnosno da u toj vanjsko-trgovinskoj razmjeni Amerika zaradi više. Može li se prema vašem mišljenju a u ovom trenutku govoriti o SAD-u kao jedinoj globalnoj supersili ili je Kina zaslužila da, da dođe u sam taj razgovor? Amerika nipošto nije jedina vele sila. U ekonomskom pogledu Kina je dostigla već dvije trećine razvoja Amerike. U vojnom pogledu Kina daleko većim tempom povećava izdatke za proračun nego što to radi Amerika, premda je američki vojni proračun i dalje apsolutno najveći u svijetu. Ali Amerikanci Kinu gledaju kao super ja mislim da je glavni problem za ameriku za američke političke elite to da se ne mogu pomiriti sa činjenicom da je vrijeme unipolarnog poretka prošlo dakle to razdoblje nakon hladnog rata kad je amerika ostala jedina supersila i kad su je druge države stalne članice vijeća sigurnosti slijedile pa je amerika koristeći između ostalog i E, Ujedinjene nacije i svjetsku trgovinsku organizaciju mogla svima nametati svoju volju. S vremenom, osobito e, nakon nepromišljenih američkih intervencija u Iraku, pokušaja da nasilnim e, načinima promjene e, političke odnose unutar mnogih arapskih država u okviru tog arapskog proljeća e, i nakon poraza u Afganistanu e, dakle Amerika e, se suočava s činjenicom da ima e, i drugih važnih igrača koji više nisu spremni bespogovorno slijediti e, američke interese. To se ponajprije odnosi na Rusiju i Kinu, ali to se odnosi i na sve zemlje članice BRICS-a i na mnoge druge zemlje koje se još nisu pridružile toj asocijaciji, ali koje ne pristaju na to da globalne financijske institucije i trgovačke e, organizacije služe samo interesima Sjedinjenih država i globalnog zapada. Dakle, Amerikanci se moraju susresti s poznajom e, da nije nastupio kraj povijesti e, i da nije zajamčeno da će Amerika zauvijek biti e, broj jedan u svijetu i da će svi sa simpatijama e, prihvaćati i američke interese i američke poglede na svijet. I da se za kraj vratimo na a, Izrael i Gazu, zamolit ću vas a, za vrlo kratak odgovor. Vjerujete li da bi Kamala Harris, ako pobjedi, zaista bila u stanju zaustaviti izraelske napade a, na Gazu i Libanu? Ne vjerujem da bi bila u stanju. E, do sad se nije moglo primijetiti da bi ona bila spremna poduzeti nešto energičnije. E, cjelokupno Biden, djelovanje Bajdenova administracije je proturječno. Oni inzistiraju na načelu dvije države i na humanitarnoj pomoći palestincima, a istodobno isto bez rezerve pomažu Netanjahu koji sve radi suprotno tome do čega je njima navodno stalo. Tako da je jasno da je američka retorika u suprotnosti sa američkim dijelima. Gospodine Kovačeviću, hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme. Hvala vama.